Znači, okupili smo se ratni zapovjednici, da ne bi govorio ratni generali, kojima je ostalo još nedovršena zadaća. Svi smo od 2000. godine smijenjeni. Hrvatsku smo obranili zajedno glave do glava, HV i HVO, to su bile hrvatske snage, 23.900 vojnika na Livenskom polju, od toga 11.500 pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, 12.400 pripadnika Hrvatske vojske. Mi smo dužni ratnom ministru obrane Gojku Šušku i predsjedniku svih Hrvata, doktoru Franji Tuđmanu, da moramo do kraja riješiti trajno pitanje svih tih branitelja. Zato smo se kandidirali jedno vrijeme, nismo se pojavili na političkoj sceni. Ovog puta ćemo osvojiti sva tri zastupnika, dao Bog da ima mjesta za šest, svi šest hrvatski branitelji bi dali nama. Evo, toliko. Ako imate pitanja, postavite. Mi ćemo razgovarati, znači mi nemamo problem 2312 pripadnika 66. pukovnije za izgradnju cesta. Franjo Tuđman 22. travnja 1996. godine donio je na Vonsu odluku da ja dovezem kompletno ljude i strojeve u čvor Čakovec, odnosno čvor Goričan. Mi smo gradili autoceste na tri pravca, izgradili 102 km autoceste. Tada je bilo 4 puta jeftinija cesta nego što su nudili koje kakve firme iz cijele Europe. Znači, kilometar autoceste je bio po današnjim cijenama eurima 2 miliona eura. Danas je 30, pametnom dosta, zašto su inženjeri uništili. Ono što me boli i što nas je ponukalo da idemo na izbore, molio sam, klečao, samo što nisam plakao, i predsjednika vlade, i predsjednicu republike, i bivše predsjednike vlade, od kad smo izgubili izbore, imam sve dopise, originale, od Zlatka Mateše, ali smo izgubili izbore, do Ivice Račana, kad je došao Ivo Sanader, nisam se obraćao nikome do 2016. godine, posjedujem urednu dokumentaciju, nitko nije, ni predsjednik Sabora, ni ministar pravosuđa odgovorio niti jedne riječi. Ovog puta nećemo dići ruku ni za koga ko neće. Ne da će nam jamčiti, jer su nam prevarili već jednom. Konkretno, kada i do kojeg datuma će se riješiti problemi koji tište hrvatski narod na prostorima Bosne i Hercegovine, a posebno hrvatske branitelje. Hrvatski branitelji su jedno tijelo, HV, HVO, to su hrvatske snage. Da nije bilo tih ljudi, imamo obvezu prema pokojnima, ne bi bilo slobodne i nezavisne hrvatske države. Ja ne znam što napraviti, nedavno su neki novinari malo prenijeli, ja u obitelji sam imao tragediju, znači isto brat nije riješen, a zašto ministarstvo obrane koje ne priznaje te pripadnike 66. pukovnije zadržava dokumentaciju od 1877 ljudi. Cijeli dosijeji personalni su u ministarstvu obrane. I 10 dana prije nego je raspisani izbor, ja sam bio kod svog kolege i suborca, njemu svaka čast, ali on nije mogao riješiti, kod ministra Tome Medveda, on je pozvao državnog tajnika Jakoba i direktora, sada je to je način personalne Jušića, obećali su za 2 dana, ja sam rekao to mogu preuzeti dokumentaciju odvjetnici, ja znam di ona šeta, pribacuje iz sobe u sobu, jer neću ja preuzeti pa odgovarati sutra za te ljude, nema zastare za sve što je. Rekli su da ne mogu ništa bez predsjednika vlade, oprostite. Predsjednik vlade se oglušio, mada sam s njime kad mi je brat, to je prije 20 dana imao tragediju, umro, rekao mi je kad dođeš javni se. Ja sam mu se javio, čuvam poruke sve koje sam pisao od 2016. zanimljive poruke, neću još objavljivati, ja sam vojnik, znači točan, ali ovog puta će biti, znači nema, ja sam naučio od riječi biti čovjek. I nikada izdati neću svoj hrvatski narod, jer osluškujem bilo hrvatskog naroda, predsjednika Tuđmana i ministra Šuška i nedustavljanje njihove politike. Toliko hvala. General Ivan Tolj. Znači, to su sve ugledni ljudi koji su kao prvo utemeljitelji Hrvatske demokratske zajednice. 1989. Mi smo svi utemeljitelji Hrvatske demokratske zajednice. Ivan Tolj je bio na prostorima Herceg Bosne tada glavni inspektor. Znači, mi s te strane imamo obveze. Treći je na listi general Ivan Kapular, tu je meni, evo, s lijeve strane, čovjek koji je došao iz Kanade braniti Hrvatsku. Najprije je krvario u Vukovaru, zapovjednik 5. gardijske brigade,
i onda je bio s onu stranu granice, znači od Mostara do Livna dok smo ušli u Grahovo. Četvrti je general Miljenko Galić, koji je od 1992. inače doktor znanosti, vodio u ministarstvo obrane, bio je pomoćnik ministra obrane, mi su svi bili pomoćniki ministra obrane ratnog Gojka Šuška. I on je vodio financije, tako da svaka plaća, da li bila HVO, isti dan su isplaćivane, on zna sve. Peti je brigadni general Barbarić, on je zapovjednik postrojbe iz Čitluka kod Međugorja, Gavran PP2, i njegova postrojba kao diverzanti ušli su prvi i na Kupres i u Jajce, jer morate znati, i na Kupresu i u Jajcu i u Središnjoj Bosni branila se Hrvatska. Da nije bilo toga, mi nikada ne bi ušli u Knin. A da nije bilo i Žljerije, tko bi preorao Dinaru i Goliju. I šesti je zapovjednik Čapljinske brigade, od Čapljine do Stoca prema Mostaru, Žarko Pavlović, znači on je brigadir, to su vam sve ratni zapovjednici iz toga vremena. Nitko od nas nije dobio čin, general Kapular, ja, Krstićev, nas 7 pokojnih korade, znači Ademi, Filipović, svi smo dobili 14. rujna, a 13. smo oslobodili Jajce, činove general bojnika. Svi smo na istom popisu od predsjednika Tuđmana. Znači, za ratne zasluge 1995. godine, molim vas lijepo, imamo obavezu prema tim ljudima. Ubilo nam se u Hrvatskoj oko 4000. U Bosni i Hercegovini preko 2500. Evo, ja sam imao u obitelj dva suicida braće. Znači, toliko je umrlih, toliko, kako kažu, pod ledinom, prema tim ljudima imamo veliku obvezu. Mogle su sve vlade do sad napraviti, riješiti te probleme, nisu riješili. I mi ćemo sada sa naša tri glasa, budite uvjereni, sva tri zastupnika ćemo osvojiti. Hvala.